Kada razmotrimo odlomke iz Ivanog evanđelja, uvijek moramo biti svjesni da je Ivan kao židov opisivao događaje iz Isusove javne službe ne samo sa svrhom da je dokumentira i točno kronološki posloži, nego u velikoj mjeri ih predstavlja čitateljstvu kao ispunjenje i potvrde proroštava i sveg onog starozavednog simboličnog prikaza stvarnosti koja su se ispunila u životu Isusa. Za židove, rođenje njihove nacije se desilo u događajima vezanim za njihov izlazak iz robstva u Egiptu. Događaj vezani za rođenje njih kao nacije naročito imalo snažnu sliku Božjeg djelovanja kroz nadnaravno upravljanje vodama i kroz Božje nadnaravno proviđa, proviđanje hrane u mjestu gdje hrane nije bilo dakle voda i hrana su taj light motiv koji se proteže kroz cijeli stari zavjet i koji označava božju skrb i njegovu predanost čovjeku nakon prošlog odlomka i prve veće diskusije koju je isus vodio sa židovskim vjerskim dostojanstvenicima na kraju im je snažno rekao nemojte misliti da ću vas ja tužiti ocu vaš će tužitelj biti i mojsije u koga se uzdate sa ovim je Isus u potpunosti promijenio kut gledanja na Mojsija i ulogu židovskog zakona, kao nečega što nije bilo samo u sebi ili po sebi svrhom, nego je svrha bila da svjedoči i da pripremi ljude za njega, u kome je život za Isusa. Reakcija Isusovi sugovornika je očekivana, jer Ivan nam kaže da su, kako kaže tekst, još više, kad su ovo čuli, nastojali da ga ubiju. U našem odlomku zato ne čudi da Ivan prikazuje Isusa kao novoga Mojsija. Kao onoga koji će izvesti narod iz robstva samo ovaj put ne od Egipta. Tako će u našem tekstu Isus upravo prikazati moć da donosi kao prvo hranu ljudima gdje je prirodno nije bilo, a isto tako će pokazati moć nad vodama. Na početku poglave nam Ivan govori gdje je Isus otišao kaže na drugu stranu Galilejskog jezera u pratnji svojih učenika, a onda i velikog mnoštva koje je bilo zadimljeno ne toliko njegovom porukom, nego znamenjima koje su gledali. Ako se sjećati, ovo je već obrađena tema koju smo već radili, u kojoj ovo gledanje s jedne strane i vjerovanje predstavljaju suprotnosti. No sada kao i Mojsije, Isus se uspeo na goru, no za razliku od Mojsija, on je na gori zanimljivo sjeo, što označava njegovo poučavanje ili učenje. Dakle, Mojsije je išao i gore na brdu dobio upute i propise. Ovdje Isus odlazi na brdo i on je onaj koji ne da prima, nego daje. On poučava. Kao židov niste mogli promašiti ove paralele. I da nam slika bude zaokružena Ivan, evanđelista nam kaže Pasha, židovski blagdan, odnosno židovski izraelski rođedan, bijaše blizu. Dakle, ako ste imali ikakve sumnje u ove paralele, sada nam Ivan jasno kaže da se ovo sve dešavalo oko Pashe. A sada čitate na koji je način Pasha samo slika i sjena onoga što će zapravo pokrenuti ovdje Isus. Naredno znamenje je jedno koje se opisuje u svim evanđeljima. Marko koji je pisao Rimljanima, Luka koji je pisao Grcima, Mate koji je pisao Židovima i sada Ivan koji piše crkvi, svi smatraju da je ovaj događaj od izuzetne važnosti da ga moraju svi oni zajedno uvrstiti u svoje izvješta ili evanđelja. Do sada je Isus sam radio znamenja u svrhu da potvrdi tvrdnje koje je izjavio za sebe i, ili za kraljestvo. No ovdje imamo nešto novo. Sada će Isus pozvati svoje učenike da postanu sudionici znamenja. Ili bolje rečeno, Kristi poziva kao sudionike njegovog otkrivenja. Dakle, tko je Krist i njegovo kraljestvo? Ovo je jedan od najvažnijih ciljeva Isusove obuke sa učenicima i zapravo ne samo s njima, nego sa svim sljedbenicima. Svara kršćanstva nije da je ono svedeno na nauke ili filozofiju, Svrha njegovog učenja se vidi na kraju svakog evanđelja koje završava na vrlo sličan način. Recimo, jedno završava, sada idite i činite sve narode mojim učenicima. To je Matej. Isus je crkvi ostavio misiju, a ta je da hrane ljude po cijelome svijetu kroz njegovo djelovanje u njihovoj sredini. Svaka crkva, svaka grupa vjernika, čak i svaki pojedinačni vjernik, koji ovo izgube iz vida, vrlo brzo gube smisao i svrhu, te gotovo uvijek, dakle ta vatra duhovnog života, trne i postane gotovo nevidljiva, ne samo onima okove osobe ili crkve, nego i njima samima. Zato je ovaj tekst toliko, toliko, toliko važan. Isus kao taj drugi Mojsije, kroz kojega će Bog očitovati svoju izbaviteljsku i spasiteljsku ulogu, nakon što je vidio ovo mnoštvo, Marko evanđelista nam kaže da se on sažali nad njima jer bijahu kao ovce bez pastira. Isus radi nešto potpuno drugačije. Sad u ovom trenutku. Okreće se Filipu. Dakle, ko je Filip? Filip je lokalni dečko koji je iz obližnjeg grada Betsaide i upita ga pitanje. Ako je netko mogao biti dio rješenja netko tko ima neke lokalne veze zna za dobra lokalna mjesta gdje bi se moglo naći rješenje onda je to bio filip isus ga je upitao gdje je da kupimo kruhova da ovi jedu zamislite si da vas to pita bog koji je stvorio sve pita vas ako mu možete pomoći zašto točno to isus radi da li mu je potreban filip Naravno da mu nije potreban, ali sa ovim pitanjem Isus ga je angažirao. Gotovo uvukao u svoj plan kojeg ima za ove ljude. On će, vidjet ćemo, angažirati i sve ostale prisutne njegove sljedbenike u njegovoj misiji. I to ne samo zapravo prisutne ovome tekstu, nego i sve one druge sljedbenike koje će se preključiti ovome opet ne nauku, ne filozofiji, nego ono što je kršćanstvo pokretu. Isus je naravno znao da Filip nema rješenje za ovu situaciju, što ćemo vidjeti. No, da li ga je to spriječilo da ga pita ovo pitanje? Baš suprotno, zato ga je Isus i pitao ovo pitanje. Kako bi došao do najvažnijeg zaključka s njim? Isus poziva sljedbenike u svoje planove i svoju misiju, a poziva ih kao neadekvatne i nedostatne. Filip skromno odgovara razmišljajući u pravilu kao financijski menadžer. Naša mala grupa, on si razmišlja, od 12 učenika plus još neke vanjske suradnici kao i naše prijateljice i sestre koje su isto tako s nama. Uglavnom, on je nekako to zajedno zbroja da oni imaju ukupno oko 200 denara. Jedan denar je bio dovoljan za prosječnog čovjeka da se nahrani za jedan dan. S drugim riječima, kad bi malo radili ovdje matematiku, ovdje ima novaca za nekih 200-250 ljudi da jedu. No problem je bio da je ispred njih bilo 5000, jedan tekst kaže, muževa ili muških. No s obzirom da su ovo u velikom broju bile prisutne obitelji cijele, ukupan broj ljudi, te lozi smatraju se penje moguće i preko 20.000, dakle ukupno ljudi. Dakle, i muških i ženskih i djece. Samo je tradicija bila da se broje muški. U ovom slučaju, Filipova računica i mogućnost cijele te klape da ispuni, dakle, ukupno je 1% od ukupne potrebe što oni mogu ispuniti. Od kuda će doći ostalih doslovno 99%? Ovo je izazov kojeg Isus stavlja ispred svojih sljedbenika tekst kaže da Isus točno znao što namirava. Za većinu ljudi ovo zvuči jako demotivirajuće, ne nego demotivirajuće. Razlog je vrlo očit. Kada pogledamo na svoje vlastite resurse, jasno nam je koliko smo neadekvatni. No, način kako je Bog stvorio čovjeka, ono što je jako, jako, jako zanimljivo, je uistinu nevjerojatno. Čovjek u pravilu voli ovakve situacije. Nešto duboko je urođeno u nama. I voli kada smo dio nečega što je veće od nas samih i od naših resursa. Kada se čovjek postavi aspiracije koje nisu veće od njegovih trenutačnih sposobnosti i resursa, tada taj čovjek stagnira, možda će biti ovo prejaki riječnik, ali na kraju krajeva umire. Umire od dosade, a na kraju od te dosade od koje umire, na kraju stvarno umire. Zato nam je Bog dao i sposobnost da možemo maštati i sanjati. Dakle, ti mehanizmi koji nam pomažu da se vinemo izvan nekog našeg plafona koliko mi određujemo da su naše trenutne mogućnosti i sposobnosti. Ako ste sljedbenici Krista i kada gledate vašu uključenost u njegovo dijelo kao proporcijalno vašim, dakle, trenutnim resursima, sposobnostima, mogućnostima, tada će vam ovakvo kršćanstvo kako ga vi gledate vašu uključenost vrlo brzo, ako već i nije, postati neinspirativno i dosadno. A znate šta se radi sa stvarima koje su neinspirativne i dosadne. Vaš mozak ima tendenciju to polako izgurati da vas to više uopće ne interesira. Filip očito nema u ovom tekstu dobro rješenje, ali ja nekako vjerujem da se u njemu u ovom trenutku probudila ona znatiželja. Tipa, mora da me gospodin ovo pitao s nekom svrhom. Baš me zanima što će sada učiniti. No nije Filip jedini dečko iz obližnjeg sela ili grada. Dolazi nam još jedan, a to je Andrija, sa još zanimljivijim prijedlogom, ali isto tako sa iskrenom željom da pomogne Isusu. Navodi jednoga mladića, što jako podsjeće na jedno vrlo važno starozavjetno čudo kada je prorok Elizej Isto tako iz ruke mladića dao drugima hranu koju je Bog umnožio. To je iz druge kraljevima četiri. Ovako kaže ovo, pro, o, o, ovaj dio starozavjetnog teksta. Neki čovjek došao iz bal šališe i donio čovjeku Božjemu kruh od prvina, 20 ječmenih ljebova i kaše u torbi. A on zapovjedi da ljudima neka jedu. Ali njegov momak odgovori kako to mogu postaviti pred stotinu ljudi. On odgovori, podaj ljudima i neka jedu, jer ovako veli Jahve, ješće i preostat će. Postavi on pred njih i jedoše i još preosta prema riječi Jahvinom. Da li se Andrija sjeti ovog proroštva? Ne znamo točno. No ljudski gledano, pet malih tih ječmenih kruhova, Dakle, to nisu bili, to nisu bile na štruce kruha. To su više vam izgledale kao štangice i to ne, ne, bilo kao sirotinskog kruha i dvije male sušene ribice koje nisu bile veće od sardina. Dakle, ovo je bila količina hrane koja ovom dječaku stala smotana u neki ubrus u džepu. Dakle, to je bila njegova užina koju je mama spakirala. Evanđelista očito naglašava da nakon što je Isus dečke pozvao da mu se priključe nakon što je svima očito jasno koliko je ono što oni mogu donijeti u ovu suradnju nedovoljno, Isusov odgovor na sve to je frapantan. Isus kaže, to je dovoljno. Dovoljno je da prepoznamo njegov poziv da nas poziva. Dovoljno je da se odazovemo. Dovoljno je da mu ponudimo ono što imamo i dovoljno je da prepoznamo ovo u što nas Bog zove je nemoguće bez njega. Na što nas Bog prvenstveno zove? Kad sve ovo zbrojite je u jednu stvar, u poslušnost. Kao što je recimo Mojsiju rekao Bog da ode pred Faraona i tek kad on ode, onda će se tek početi štapovi početi pretvarati u zmije kao što je rekao Abrahamu da prvo ode iz svoje zemlje i tek će onda primiti potomstvo, kao što je Davidu rekao da krene na Golijata, a onda će se pobrinuti za njega, kao što je i oni rekao da ode u Ninivu, pa će tek onda kad ode tamo vidjeti reakciju Asiraca na njegovu poruku. Tako i sada učenici moraju prvo poslušati. Zamislite si kolika je to količina ljudi bila. Dakle, tamo je bilo preko 20.000 ljudi. I sada imate zadatak da ljudi riječe posjedaju u grupu od 50 ili 100, što čitamo u Markom evanđelju ovaj detalj. Riječ ova posjedati je značavala da je sjedanje za obrok. Idemo sjest za jest. Zamislite se kako su se učenici osjećali, naročito kada bi prišli grupi ljudi tamo među njima i oni bi ih pitali, ok, vi nas tu sad da idemo da idemo sjest, a otkud vam hrana? gore tamo na brdu ne vidimo ni nikakve tegljače sa hranom, nikakvih kolica ne dolazi, nikakva dostava iz obližnjeg gradova, šta vi radite? Učenici su samo mogli biti svjesni da oni nemaju ono što je potrebno. Možda im je i vrlo bi ja, mi je bilo jako nelagodno i sigurno su se bojali. Tako se i Mojs osjećao. Kada su bili u pustinji njegov narod, kada je gledao cijelo mnoštvo to naroda i pitao se od kuda ćemo naći hrane za sve ove ljude. No, u ovoj našoj priči netko daleko veći od Mojsija je u njihovoj sredini. Da li ste se ikad našli u sličnoj situaciji? Ovakve situacije Isus želi da karakteriziraju naše živote. Život, kada ga opet skrojimo, je da je njegov najveći izazov. Onaj, dakle, koliko je, vi, on je visok izazov koliko je visok naš plafon kojeg mi vidimo, koliko mi vidimo da su mogućnosti, takav život je život kojemu izostaje bilo kakva mogućnost da će Bog kroz takav život moći djelovati. Ja moram priznati da si vrlo često ovako posložim život. Da smanjim bilo kakvu mogućnost da se dovedem u ovakvu sličnu situaciju. Moji razlozi su obično ili mi je neugodno, ili me sram, ili se bojim, ili sam nesiguran, a vrlo često, Možda i nisam u prebliskom odnosu sa Kristom. Postoji jako, jako tanka granica kada nam je sve ovo što čitamo u Bibliji, dakle jedna teorija, jedna onako objektivna istina, ali nije stvarnost koja opisuje naše živote i koja bi mogla opisivati naše živote, a trebala bi. Mene je to podsjetilo kada sam recimo kao Znate već da sam gitarista koji sam počeo, dakle sa svirenjem akustične gitare. U jednoj prilici dobio sam u ruke električnu gitaru, posudio mi je prijatelj. Ono što je meni do tada bilo poznato, a ispred drugih i lagodno je i da tu električnu gitaru sviram isključen onako struje, dakle, kao akustičnu. Tako dakle, sam je ja i svirao nekoliko dana. Jer, je jer mi je nekako bilo nelagodno da električnu gitaru sviram na pojačalo na glasu. Jer to, to nisam navikao. Sve to promijenio moj drugi prijatelj koji mi je došao i rekao mi je da onda radije vratim tu električnu gitaru ili izgledam smiješno. Jer ta gitara, ona je napravljena da bi ju se sviralo kroz struju preko pojačala. Tek tada mi je rekao možeš dodati svoje efekte i odsvirati onako stvari kako si ti naviku, kako glazbu voliš da bi to moglo tako zvučati. Na jedan način ovdje je Isus, učenicima daje električnu gitaru i to im daje tu električnu gitaru pred publikom od nekih 20.000 ljudi. Učenici su poslušali, iskoračili u vjeri i onda su doživjeli čudo, ne samo kao neku, ajmo to tako reći, objektivnu istinu, nego kao stvarnost. Isus se zahvalio, vrlo vjerojatno ovakvim riječima je bio nekakvi način židovskih zahvaljivanja za, za hranu, blagoslovljen si ti, gospodine Bože, kralju svemira, koji nam od zemlje daješ kruh. Nakon toga im je vrlo vjerojatno dao taj prvi paket. Nakon toga, kada su se vratili od prve grupice koje su odnijeli to nešto malo, u čudu su vidjeli čudo da Isus daje još. Neki misle da zbog doba dana, dakle čitamo kad se ovo desilo i da ono prije noći se to trebalo sve desiti, da je vrlo, onako kad gledate realno, da je na kraju se ovo ubrzalo davanje hrane, da je na kraju ova distribucija vjetno ključivala i kolica i tačke i ne znam ti ja šta, da na kraju svi dobiju jesti. Na kraju tekst nam govori da su se, zanimljivo kao i kod Elizeja, da su se svi nasjetili i da nitkome nije falilo hrane. U židovskoj kulturi je bio običaj da se hrana ne baca, nego da ono što je ostalo da se podijeli sa siromasima. Zato u židovskoj maniri Isus šalje učenike da pokupe ostatke. U crkvenoj tradiciji smatra se da je ovo hranjenje, ovo čudo hranjenje pet 5000, bilo primarno za židove, a nešto kasnije Isus na četiri 4000 ljudi i mnogi smatraju teolozi da je to bilo čudo za nežidove. Zanimljivo je da su ostaci u ovoj priči, u ovom čudu, Uh, ostaci koji su, uh, koje su napunili u košarima, za židove je bio vrlo simboličan broj košara koji su skupili. Bilo ih je 12, što je za židove bio broj punine i često je predstavljao tu kompletnost Božjeg odabranog naroda. Mnogi teolozi, bibličari smatraju da je simbolika ovoga vrlo snažna i da se Isus ovdje da se pokazuje da se brine za cijelo ukupni Boži narod. Nakon ovoga, umjesto da priklone ne samo oči i uši, nego i srca, dakle, isus ovoj poruci, narod je pod očitim, vrlo snažnim patriotskim nabojem. Ako se sjećate, Paska je bila blizu, a Paska je bilo to jedno vrijeme kada je u Izraelu bujela ta jedan nacionalni ponos i želje da se osamostale od tiranina. Dakle, ti ljudi, taj narod, ta svjetina, na silu su htjeli postaviti Isusa kao kralja svakome jer su jasno vidjeli sliku mojsija i sada ovoga novoga mojsija koji je isto u pustinji i koji hrani ljude kao što ih je po njihovom mišljenju mojsije hranio u starom Zavetu. svakome smrtniku bi to imponiralo no isus u ome vidi veliku prijetnju njegovu planu da on naravno uistinu je kralj i trebali su mu iskazati tu čast ali ne radi hrane koju im je dao vrlo brzo će ovaj razgovor u drugom dijelu ovog istog poglavlja eskalirati do te mjere da će ga na kraju svi osim njegovih najbližih učenika ostaviti. Nakon što im je objasnio samo srž kruha kao sliku njegova tijela koje će se slomiti rad njihovih grijeha i za njihovo oslobođenje od tih zlih crnih sila koje se skrivoj za te nevidljive zavjese. Čitamo u Markom evanđelju da na šok samih učenika, Isus ih je poslao u čamac, u ovom trenutku nekakve slave, Isus ih šalja u čamac kako bi ih maknuo od ovoga populističkog ludila, a Iva nam kaže da se i sam povukao natragu brda, daleko od ljudske opsjednutosti slavom i čašću i vlašću. No ono što je bilo daleko važnije za Isusa ovoj priči je da je pokazao svojim učenicima ja bih rekao, mehanizam ili stav sa kojim će ga služiti u svim narednim godinama, pokoljenjima i stoljećima. Ovako će izgledati kršćanstvo. Skoro, naravno na ovoj priči, skoro pa happy end osim ovoga, ali priča ovdje ne završava. Nakon što su ga učenici poslušali, krenuli su preko Galilejskog jezera. Nekolicina njih znamo su bili profesionalni ribari i vrlo dobro su poznavali ovo jezero jer su na tom jezeru profesionalno lovili. Vjerojatno su si mislili, sada smo se još više svidjeli gospodinu, poslušali smo ga u svemu, Preda smo svi skupa mogli biti na kraju kreva linčovani, da se hrana nije pojavila nakon što smo je obećali, sada nam se ništa loše ne može desiti. Idemo na svoje jezero, tu nas je Isus poslo, to je nekako naše dvorište, tu mi radimo i to je to, tu znamo. Još jednom moram priznati da se vrlo često ja ovako osjećam. Nešto tipa, sada sam si stvarno dobar s gospodinom, koliko god možda to stvarno smiješno zvučalo, ja si nekad tako govorim, kad nešto onako sam ja dobar i onda sad si mislim, sada mi se stvarno ništa loše ne može desiti. Ponekad se pitam da li sam bio poslušan Bogu i da sam kao dobar s njim u poslušnosti, poslušnosti samo radi toga da bi se ja tako osjećao. Na svome su dakle učenici poznatom teritoriju na jezero na koje su po noći tisućama puta isplovili u lovu na ribe, ali se tad lovila riba. No ono što se dešava, što inače nije bilo toliko neočekivano, su bile, je bila uluja koje su se inače znale dešavati. Ne sad svaki dan, ali su se znale dešavati. Ali ono što je učenike iznenadilo je zašto se to baš desilo ove noći. Zbog konfiguracije ovog terena, okolnih brda i e, planina, zna, danas znamo da su ovakve nagle promjene meteoroloških uvjeta se mogle desiti, ne samo da se dešavaju, nego se i dan danas dešavaju. No pitanje je zašto baš ove noći? Zanimljivo je da u evanđeljima, kada god se opisuju ovi događaji na jezeru, svi evanđelisti stavljaju ovu priču nakon prethodnog triumfa. Ja vjerujem da to nije slučajno, nego da nam i Bog kroz njih želi jednu stvar poručiti. Kada smo i najbolje s Bogom, kada On kroz nas radi, ma čak i čuda, još uvijek će se dešavati i desiti tamni trenuci put koji je trebao trajati dakle par sati sada za učenike traje gotovo cijelu noć na sredini su jezera toliko je jako puhalo da se opet marko evanđelista kaže da su se usred noći jako mučili jer je vjetar puhao pa ste sad ovo točno u suprotnom smjeru od kamo su oni htjeli ići što su si oni mislili što biste vi mislili da ste u njihovoj situaciji u njihovim cipelama ovdje ste radi isusa ne možete se sjediti da ste išta krivo napravili, a sad ovdje se pitate, a možda jeste. Onda je ta sumnja, zbunjenost, a, strah. A gdje je Isus? Marko nam opet govori, dosta danas posuđujemo od Marka, da je Isus bio na brdu i da ih je vidio kako se muče. Oni iz čamca su mogli vidjeti samo tminu. No zbog oluje dakle zbog ove oluje oni nisu mogli vidjeti niti udaljenost nisu mogli vidjeti niti zvijezde niti mjesec no u toj situaciji kad oni ne vide on njih vidi možda smo i mi opet da se malo preispitamo u sličnoj situaciji ovakve nevere se dešavaju izuzetno brzo doslovno se pojave od nikuda koliko sam se ja samo našao u ovakvim sličnim situacijama nekada su to sitnice Nekada to mogu biti. Naglo se neko razboli. Nagli financijski izazovi. Gubitak voljene osobe. Gubitak posla. Pandemija. Novi šef. Kad se to desi, pitanje je ono kako Džiboni kaže i šta sad? Isus ih nije samo ostao gledati, nego je krenuo prema njima. Zamislite si pogled kojeg je imao sin Boži sa vrha planine dakle sa vrha planine dolje je vidio jezero vidio je nešto kao pakleno grotlo divlje vjetrove zanima koje nisu puhali gore na brdima nego sa brda dakle gore je bilo mirno i sv sav taj vjetar se spustio u to grotlo na to jezero dakle vidio je more kako se pjeni čuje buku i huku i onda usred tog sveg kaosa je vidio jednu malu mrlju usred toga zamislite si samo taj trenutak da smo ga barem kamerama mogli snimiti. Kada se Isus ustaje i premda ovo vidi, ne skreće niti lijevo, niti desno, nego kreće ravno u to sve, u taj kaos u kojem su učenici. Prema toj malenoj mrlji. A to nisu samo bili učenici, to smo svi mi. Ako nismo fokusirani u ovakvim nevoljama, Često nam se pobrka vizija stvarnosti. Često smo toliko dezorientirani i brkamo da možemo lako brkati što je dobro, što je loše. Tako učenicima, kako im se Isus primicao, naravno hodeći po vodi, umjesto da su počeli klicati od radosti jer znaju već da će se pobrnuti za njih, da dolazi među njih, tekst nam kaže da su se silno prestrašili. Marko, opet posuđujemo od njega, nam opisuje da je razlog njihovog straha bio taj što su misli da je ovo utvara, duh. Što je za židove bio znak dolaska smrti. Ovo se dešava, ja vjerujem, i mnogim od nas. U našim nevoljama mislimo da smo toliko sami da to, kad počnemo duboko vjerovati, tada se često još više prvo povlačimo u sebe i u svoj bol. I to je kao jedan začarani krug. Tada je Bog, toliko može postati daleko da kada nam se oni približi a vrlo često nam se približi mi to ne prepoznajemo čak možemo to prepoznati kao čak i prijetnju i to ne samo bog u nekom metafizičkom obliku nego i bog koji želi nam pomoći kroz djelovanje naših prijatelja braći i sestara crkve bilo čega postoje različiti načini kako si mi sve ovo zajedno racionaliziramo svako drugačije percipira i ovo je jedno dobro pitanje u kojim se možemo preispitati danas da li se nalazimo u sličnoj situaciji no isus kako im se približujem govori ne mogu to reći tako lijepe tako milosne tako ohrabrujuće riječi koje su u mojoj mašti bile ja vjerujem da su bile glasnije od cijele oluje koja je puhala oko njih Isus, svaka riječ je toliko dragocjena. Isus im mi se javio sa samo hrabro. Ja sam. Ne bojte se. Vidite, nema teoloških objašnjenja. Nema niti ispravljanja. Samo potvrda da je On tu. Kada vi, ja ili bilo tko pati, kada je u teškoj situaciji, toj osobi gotovo sigurno ne trebaju odgovori. Koliko god mislimo da nam treba, jer imamo uvijek nekakva pitanja zašto, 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 treba nam nešto daleko, daleko važnije. Treba nam prisutnost Boga. Treba nam uvjerenje i utjeha da se On brine za nas. Da je suveren i da nas samo vidi, da nas, kao prvo da nas vidi, a drugo da ulazi u to uluju s nama. Vrlo često ga nećemo vidjeti vrlo često ga nećemo niti prepoznati, nego ćemo misliti da je to nešto drugo. Ali Krist obećaje, ne samo kroz ovu priču, da je on u svoje sljedbenike. Ovu lekciju je Isu, Isus morao odraditi sada kao svojevrsnu, ja bih rekao, simulaciju za događaj koji će slijediti. Već u ovome istome poglavlju Isusova klika se našla pred raspadom. Samo par stikova kasnije. Većina, ako ne i svi simpatize, simpatizeri njegovog učenja, njegovog nauka su ga ostavili. Židovi su, čitamo u danjem tekstu, su još strastvenije počeli kovati planove kako će ga se riješiti. Već u ovoj prvoj narednoj oluji učenici neće opet dobiti odgovore, opet će doći tama, ali će dobiti ultimatum od Isusa koji će ovako zvučati hoćete li i vi otići. Petrov odgovor je uistinu legendaran, a to ćemo čitati i razmatrati sljedeći put.